Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer. Moj današnji gost je dr. Natko Kovačević, jedan od utemeljitelja pokreta Stop progonu hrvatskih branitelja. Dobro večer, dr. Kovačević. Dobro večer, ja želim. Naša kolegica Marija Pajić bila je na pres konferenciji braniteljskog pokreta i tamo je naravno bilo nešto više riječi o tome što će se dogoditi 15. travnja, kojeg mnogi u Hrvatskoj smatraju danom D. Pogledajmo. Pripreme branitelja za 15. travnja, dan kada će Haag presuditi trojici hrvatskih generala Gotovini, Markaču i Čermaku, u punom su jeku. I dok jedni najavljuju velik prosvjed za dan kasnije, drugi su za hrvatski dan D na centralnom zagrebačkom trgu organizirali doček presuda. I ovo je samo početak naših budućih akcija i dok se stvari ne budu promijenile, mi nećemo odustati. Na konferenciji za novinare održanoj u zagrebačkom sjedištu ratnih veterana u ulici Slavenskog 7, čelnici pokreta Stop progonu hrvatskih branitelja osudili su neviđenu policijsku brutalnost i represiju, koju su prije nekoliko dana prilikom molitve za spas Hrvatske na zagrebačkom Gornjem gradu doživjeli njihovi članovi Siniša i Dubravko Krčmarek. Brat je nosio na sebi ovakvu majicu gdje piše križni put i zapiše Stop progonu hrvatskih branitelja, jel? I nosio jedan veliki križ. I kad je došao pred policiju, policija ga jednostavno odmah primila i brutalno napala. I jednostavno taj teror smo morali svi skupa gledat i u jednom trenutku mi je izletila jedna rečenica: di ćete na branitelje, majmuni? Na branitelje, jeli majmune? Kako? Šta se rekao? Redi ovog. Zbog tog su mene brutalno uhitili, mislim počeli su me navlačiti i prisilno me znači otpeljali, jel? Teror je nastavljen u stanici, brutalno su po bratu tamo jahali, skakali koljenima, po kični su mu dole držali, stiskali ga, jel, i naravno vrijeđali nas. To sam prijavljivao sve u stanici, ali nikoga jednostavno nije brige bilo to što policija radi. U braniteljskom pokretu nadaju se kako se nemile scene policijskog nasilja neće ponoviti i ovaj vikend. Okupljanje građana na trgu Bana Josipa Jelačića započet će u petak, već u 9 sati ujutro, najavom poznatog hrvatskog glumca Božidara Alića, koji će, budu li generali oslobođeni, odrecitirati Gundulićevu slobodu. U ime organizatora pozdravni će govor održati utemeljitelj pokreta Zvonimir Trusić. Mi ne organiziramo prosvjed, mi organiziramo braniteljsko druženje i zajedničko očekivanje, duboko se nadamo, oslobađajuće presude. Frontman prljavog kazališta Mladen Bodalec braniteljima će, dok čekaju presudu za svoje ratne zapovjednike, otpjevati Lupi petama i legendarni hit Mojoj majci. A nastup je potvrdio i Niko Bete s pjesmom posvećenoj svome prijatelju, generalu Gotovini Ante Ante. Dokazujemo i ovaj puta da smo lišeni bilo kakvog političkog utjecaja, bilo koje političke stranke, i da smo potpuno samostalni i jedino što je iznad nas je Bog,
Hrvatska država i hrvatski narod. Na velikom video zidu prikazat će se prilog o Ivanu Panđi, legendarnom orkanu, a izricanju presuda prethodit će molitva svih okupljenih branitelja, kao i građana koji će ih doći podržati u velikom broju. Presudili Hag našim junacima negativno, Božidar Alić recitirat će Matoševu 1909. A branitelji najavljuju nove akcije od kojih će sigurno odgovorne, baš kao i one koji zbog Gotovine i drugova imaju nečistu savjest, zaboliti glava. Identificirati, otkriti, uhititi, transferirati. Kakav je Haški sud? Sud pravedan ili politički? Dragi gledatelji, to je današnje referendumsko pitanje. Doktore Kovačević, prije nego što krenemo na samu temu, molio bih vas da komentirate policijsku represiju nad hrvatskim braniteljima, braćom Krčmarek. Je li primjereno na ovaj način u katoličkoj zemlji gaziti križ i gaziti ljude koji nose križ? A samo zato, da kažem našim gledateljima, jer je taj dan u posjetu Banskim dvorima bio gospodin Barozo, pa eto, možda nije trebao vidjeti da se jedan ili dva branitelja mole za spas Hrvatske. Pa ja moram odmah na početku kazati vama i vašim gledateljima, dok sam gledao opet ove scene, ove totalne brutalnosti, mogu slobodno reći da bi se takve brutalnosti zasramila i bivša takozvana krajinska milicija protiv koje smo se borili i dobili rat, da su mi išle knedle kroz grlo i da sam još uvijek u laganom šoku kad takve scene gledam, jer znam da se to događa nigdje drugdje nego kod nas u Hrvatskoj, u samom središtu grada Zagreba, gdje hrvatska policija bi trebala biti servis zakona, a ona provodi represiju nama neke tuđe strane, mogu slobodno reći možda čak i okupatorske politike, koju ćemo malo kasnije govoriti, koja je na vlasti u našoj državi. Ovo je neviđeno, ovo je sramota i ja tražim također od gospodina ministra resornog Karamarka, znači ministra policije, da podhitno poduzme sve odgovarajuće mjere, da takvi policajci ne mogu nositi hrvatski grb na svojim kapama i da moraju momentalno napustiti tu službu i moraju biti pravedno suđeni, a svi dečki koji su u ovome slučaju stradali, znači ova dva brata, Dubrovko i Siniša, oni moraju biti naravno sa adekvatnom nagradom, odnosno sa nekom naknadom što su pretrpili ovakvu fizičku brutalnost, moraju biti to nadoknađeno u novcu i u svemu ostalome. Isprika mora past momentalno. Kako ministar, to da nitko nije reagirao? Da nisu reagirale institucije koje bi to inače trebale činiti? I kako to da u medijskom smislu ove scene baš i nisu bile eksponirane kao što bi bile, recimo, da se slična brutalnost dogodila? Ne želim sad biti posebno istaknuti nekog drugog, ali nekakva nevladina udruga, nekakva manjinska udruga, udruga koja se bori za nekakva seksualna prava. Svaka čast svima njima, imaju prava boriti se, ali da je nekim slučajem policijska čizma na ovaj način gazila njihove prosvjednike, bile reakcije bile drukčije? Pa, naravno da bi. Ovo nije sada prvi put da naša policija, a kao i, nažalost, moram to apostrofirati i naše sudstvo, ima dvostruki kriterije. Hrvati u svojoj državi, nažalost, su građani drugoga reda. Mi na kraju krajeva nemamo u Saboru niti svoje zastupnike koje promoviraju interese hrvatskog naroda, nego imaju isključivo zastupnici u Saboru koji predstavljaju kao takozvano neko više stranačje. Oni promoviraju isključivo neke interese koje su većini hrvatskog naroda nama strane i tuđe. A tako se onda odnosi i ta policija. Policija je, znači, prema Hrvatima, pogotovo prema i navijačima, da ne bi zaboravio tu spomenuti njihovu represiju prema Bad Blue Boysima, prema Torcidi i tako dalje. To je ta represija nije, znači, niti od jučer, nego ona traje već godinama. Kao da su to zvijeri, kao da ti mladići nemaju roditelje, kao da to nisu nečija djeca i kao da su to, ne znam, kakvi ljudi. Mislim, to je strašno što se kod nas događa i to me se mora konačno stati na kraj. I ovim putem opet ponavljam i pozivam gospodina ministra Karamarka da se izvoli ispričati ovoj dvojici naših članova pokreta. Vratimo se sad na 15. travanj, na temu naše emisije. Kao što sam već i u prethodnim emisijama izjavljivao ovdje, razgovarao sam eto i danas sa još nekoliko uglednih hrvatskih odvjetnika.
zastrašujuće i sad već moram reći kako se 15. travnja bliži, da me plaši njihov stav, njihove ocjene, da presuda baš i neće biti onakva kakvoj se svi nadamo. Pa svako ko je malo pismen u našoj državi može očitati sljedeće. Nama u biti u Hagu ne sude prijatelji, nama u Hagu sude naši krvnici. Isti oni krvnici koji su 1991. dozvolili Slobodanu Miloševiću da sa 1200 tenkova krene na Hrvatsku i navijali da se to što prije obavi taj takozvani prljavi posao i očekivali da će se taj prljavi posao baviti u nekih 3 do 4 dana za Vukovar i bili su jako iznenađeni što je taj za njih neki daleki Vukovar u slavonskom blatu pružao otpor preko 90 dana, pa su onda slali svoje takozvane lordove od Ovena, Stotterbega, Carringtona i tako dalje, su požurivali svog prijatelja Šljivančanina, šta se čeka, zašto se ne ide dalje na Osijek, jer treba se doći do Zagreba. Znači, ta međunarodna tadašnja zajednica koja nije ništa se promijenila u odnosu na danas, oni nisu nikad bili nama prijateljski raspoloženi, na kraju krajeva kad su nas priznali. Priznali su nas tek onda kad nisu više drugo mogli niti imati nikad i drugi izbor, jer nisu nas priznali ni u 6., ni u 7., ni u 8., ni u 9., ni u 10., ni u 11., ni u 12. mjesecu. Gdje su bili? No, recite mi, gospodine Kovačević, bili naši generali u Hagu bili u ovakvoj poziciji kao što su danas, ovakvoj neizvjesnosti, da ta međunarodna zajednica ili njezini dijelovi koje sad prozivate da nisu imali svoje pomagače u hrvatskoj vlasti? Je li normalno da hrvatska vlast, koja bi trebala štititi interese hrvatskih građana, pa tako i osumnjičenih generala, surađuje isključivo sa haškim tužiteljstvom, a minira sva nastojanja obrane generala da im pomogne? Ma za mene je totalno iluzorno očekivati u dobronamjernost nekoga haškoga suda koji od početka nije bio dobronamjeran prilikom stvaranja i obrane Hrvatske države. I to je presedan da se žrtvi ne dozvoljava da se brani. Pa sjetite se samo 1991. da je nama bilo zabranjen uvoz oružja. Mi nismo se smjeli braniti. Mi smo, znači, žrtva bila prepuštena zvijeri, nema ni da nas zakolje, da nas ubije i ti, nažalost, svi zločinci danas hodaju normalno po Hrvatskoj kao da se ništa nije dogodilo. Na tu temu možemo i kasnije razgovarati, da ima preko 20.000 aboliranih četnika. Gdje to još postoji? To nigdje ne postoji na kugli zemaljskoj da imate teroriste koji su abolirani, koji šetaju i uživaju veća prava, imaju svoje predstavnike u Saboru, a hrvatski narod kao većinski narod nema svoje predstavnike u Saboru. Jer, ponavljam, ovo što imamo mi u Hrvatskom Saboru, to je komunistička partija sa svojim satelitima i tu nema nikakve riječi o nikakvom višestranačju. I ovim putem apeliram građanima i na budućim izborima, nemojte niti za jednu stranku koja je sada sjedi u Saboru glasovat, jer je to izdaja. Na kraju krajeva, rezultat ovoga što ja ovdje sjedim je rezultat ovoga 15. i isključivo njihova vele izdaja koja traja kontinuirano od 1991. nadalje, a da budem predsjedniji čak od 1945. O tom ćemo isto kasnije razgovarati. Ja znam da ste vi jedan od većih zagovornika lustracije u Hrvatskoj. Tako je, naravno. Bez lustracije nema demokracije. Nema demokracije bez lustracije. Koliko je zapravo odgovorna UDBA i koliko se ona infiltrirana, doktore Kovačević, u sve pore hrvatskog društva, pa koliko je ona i imala želju da taj rat koji se dogodio na ovim prostorima eskalira kako je eskalirao da bi pojedini pripadnici UDBA zaštitili svoje položaje. Ovako informacije ne samo vama, nego našem gledateljstvu, ta UDBA se nikad nije službeno rasformirala. Na kraju krajeva koji, evo, mogu vam potkrijepiti to dokazom. Da li mi imamo negdje javno ili mogućnost da se vide imena i prezimena svih djelatnika UDBA i njihovih doušnika? To je učinila i demokratska Njemačka. Imamo, gospodine Kovačević, kada čitamo imena nekih savjetnika bivšeg predsjednika Republike. To znači gleda se njihov udbaški pedigre. Jer kod nas vrijedi i dalje to pravilo kao za vrijeme bivše države. Ako neko nema neki udbaško-komunistički pedigre, njima su vrata jednostavno na svim većim pozicijama i dužnostima, pogotovo državnim, jednostavno zatvorena. Znači, ovdje se prebrojavaju krvna zrnca. I tako, ako Hrvat nema iza sebe udbaški taj pedigre, njima su vrata zatvorena. A ovo vezano za infiltraciju, ja bih to čak okrenuo na pravu stranu. Ne da su infiltrirani u svim strankama, nego su oni stvarali te sve stranke. Mi imamo privid više stranaća, a oni pojedinci koji nisu bili u UDBA... Mislite da je UDBA stvarala i HDZ? Apsolutno, apsolutno. Ne samo UDBA, nego i KOS.
Možda će se sad ljudi šokirati, ali to je istina. Samo prelistajte imena i prezimena svih tih ljudi, pogotovo samo tog vrha. I na kraju krajeva, je li neko bio suđen? Evo sad se spominje, ne znam, onda... i Boljkovac, spominje se Manolić i tako dalje. Pa ja ovdje imam, gospodine Velimire, ja ovdje imam još iz 99. Znači još za vrijeme Franje Tuđmana, ja još imam ovdje Večernji list gdje se spominje ogromna, najveća jedna dolina u Sloveniji masovnog zločina nad Hrvatima koji su počinili partizani poslije Drugog svjetskog rata, a ta se dolina zove Dolina Svetoga Janeza. Što je od 99. do danas učinjeno? Ništa. A ovaj čovjek, Stanko Novak, koji je progovorio, taj Slovenac, nakon dva dana je bio obješen. Pitam ja vas, ko je njega obješio? Nije se sam obješio.